Dobar dan. Za početak reci kako se zoveš. Poslušaj ton koji ću odsvirati i otpjevati, pa ga u pauzi probaj otpjevati što točnije. Poslušaj frazu i probaj ponoviti što točnije. Poslušaj kako plješćem i ponovi za mnom. Za kraj ostavljam nekoliko minuta vremena za jedno kratko predstavljanje. Reci nam zašto si odabrao baš taj instrument koji želiš svirati, te ima li još neki instrument koji ti se sviđa. Nemoj zaboraviti otpjevati nam i pjesmicu. Jedna strofa bit će dovoljna. Sretno!